Zdravo svima! Dobrodošli u podcast Živeti Glasno. Moje ime je Sofija Borković i sa svojim sagovornicima razgovaram o njenoj veličanstvenosti, kreativnosti. Šta je kreativnost i postoje li pravila o njoj? Gdje naći inspiraciju kada nam se dese kreativne blokade i kako se povezati sa unutrašnjim vojstvom kada stvaramo? Teme su našeg podcasta. Produkcijom i audio izgledom podcasta bavi se Aleksandra Bučko iz Fabrike Kreativnosti. Dobrodošli u epizodu u kojoj pričamo o ajurvedskom pristupu životu, koji nam pomaže da budemo protočniji i živimo u skladu sa aktualnim vremenom i dešavanjima, te godišnjim dobima i promenama. Moj gost danas, doktorka Gordana Marković, doktorka je tradicionalne zapadne, ali i ajurvedske istočne medicine. Kako joj je život odveo do ajurvede? Zbog čega je naučila da kada se ljudi ponašaju neadekvatno, zapravo žive neizbalansirano? Ali koliko je san važan kako bismo bili raspoloženi i otvoreni za mogućnosti, govorila nam je doktorka Gordana Marković. Uživajte u današnjoj epizodi i hvala vam od srca što ste tu. Kako ste danas? Danas sam dobro, odlično. Bio malo naporan dan, naporniji nego što sam očekivala da će biti, ali radujem se ovom našem razgovoru. I kako ste vi uopšte došli do ajurvede? Kako je tekao vaš put i otkud vi u tome? Da, ja sam došla do ajurvede preko drugih nekih metoda tradicionalne medicine. Nisam se inicijalno zainteresovala za ajurvedu, a do svega toga sam došla tako što sam kao pacijent imala neke svoje izazove, odnosno nisam mogla da ostanem u drugom stanju, a prema svim onim nekim, da kažem, merama koje mi u zapadnoj medicini, da kažem, pratimo nekim karakteristikama, ja sam bila zapravo potpuno zdrava, ja i moj muž nismo imali nikakve neke, da kažem, probleme. I onda je sve ono što su meni kolege predlagale, u smislu ideš na 3 folikulometrije, pa onda na inseminaciju, pa onda na vantelesnu, meni to tako nekako strašno zvučalo i nikako to nisam prepoznavala kao deo svog životnog puta. Želela sam da budem mama, ali ništa me nije inspirisalo i motivisalo da krenem u tom pravcu i onda sam sama zapravo počela da istražujem. I sećam se da je prvo što sam našla na Google-u kad sam krenula da ukucam, čime se naravno danas ne bave se neki drugi ljudi, bili su feng shui simboli plodnosti. To je prvo što sam ja tada kao magistar urgentne hirurgije, onaj tvrdi doktor tvrdih, da kažem, stavova nekako otkrila i onda je tako krenulo da se otvara. Prvo sam završila akupunkturu, pa se bavila, otišla na edukaciju iz rekonekcije, pa iz reikija, pa to je tako sve bio deo mog puta. Nisam ja to radila sa pacijentima, ali sam nekako prepoznavala kao značajno u mom životu. I onda sam zapravo čula za edukaciju u nekom trenutku pulsne dijagnostike i mislila da će mi to pomoći da akupunkturu nekako podignem na viši nivo, jer se i u tradicionalnoj kineskoj medicini koristi pulsna dijagnostika i onda se ispostavilo da je zapravo to bio početak neke edukacije iz ajurvede koju je vanredno vodio jedan profesor iz Austrije ovde za celu Evropu i to je ono kad dođete na neko mesto i shvatite da ste našli ono što želite. Inače sam ja naravno za ajurvedu znala ranije, ali konkretno sam se sa Maharishi ajurvedom u tom trenutku upoznala. I jako mi je to značajno, i privatno i profesionalno. Imam ćerku od 8,5 godina, tako da hvala Bogu da sam ostvarila taj svoj cilj. A koliko je trajalo to vaše istraživanje od momenta kada niste mogli da pronađete rešenje do onog momenta kada ste ne samo zatrudneli, nego kada ste zaista i počeli da se bavite ajurvedom? Pa jedno 5 godina. 5 godina od kad sam počela baš da se bavim, dakle, konkretno ajurvedom. I to je bilo jedno uzbudljivo putovanje i ja sam sada zahvalna na svim tim drugim iskustvima, na svim tim drugim metodama, na svim svojim učiteljima koje sam imala priliku i čast da sretnem na tom svom putu i koji su zaista oplemenili moj život. Ja samo volim da onima koji su veći eksperti u tome sada prepustim da se bave tim drugim, da kažem, metodama i ja to sad ni ne spominjem kao, da kažem, nešto zašto sam se ja kao lekar edukovala, već onako samo neke segmente toga koristim u svom radu jer su mi značajni. Prosto vi kad razumete neke osnovne koncepte i drugih nekih metoda, vi ćete to spojiti sa onim čime se bavite u svakom trenutku. Divno je kada čujem da ste bili otvoreni za te nove mogućnosti i nova polja istraživanja, jer biti neko koji je rođen na zapadu, tu odrastao i studirao neku tradicionalnu nauku i nešto što postoji vekovima na zapadu, biti otvoren za neka nova iskustva koja ne znamo gde će da nas odvedu. Kako je to na vas uticalo? Jeste bili malo uplašeni ili ste se osjećali radosno da to sve istražete? Osjećala sam se vrlo radosno. Iskreno da vam kažem, ja sam bila poslednja osoba za koju bi neko mogao da pretpostavi da će uplivati u vode tradicionalne medicine. Jer kažem vam, za mene je tokom fakulteta jedino hirurgija bila nešto što ima smisla. Sve drugo mi je bilo onako kao kardiologija, dermatologija, to sve kao nije bilo dovoljno onako snažno za mene. Ali eto, mrvicu po mrvicu, kažem, tražeći ta neka rešenja za sebe, tada sam, kažem, već završila bila svoje postdiplomske, nisam započela bila specijalizaciju, to su iz te strane bila neka izazovna vremena za nas lekare. Odjednom sam, jednostavno, čini mi se neki novi receptori su se pojavili ili se aktivirali u mojoj fiziologiji i meni je to sve bilo toliko fascinantno, ta mogućnost, naročito kad sam baš do Ayurvede došla, ta mogućnost da vi sa jednog potpuno drugog aspekta sagledate te procese koji se u našoj fiziologiji dešavaju. To je toliko čarobno za mene bilo da i dan danas se oduševljavam iznova zaista svim tim mogućnostima, naročito onim koje pruža pulsna dijagnostika u Ayurvedi i uopšte taj osnovni ajurvedski koncept. Šta je uopšte Ayurveda za nekoga ko je možda tu reč čuo, ali zapravo ne zna da li je to lek, da li je to neki recept, začin ili je zapravo to medicina? Da. Ayurveda baš u bukvalnom smislu znači nauka o životu i to je indijska medicina, drevna indijska medicina. Ona se vekovima unazad primenjuje, uči se iz vedskih spisa, studira se na fakultetima u Indiji ili kad završite Ayurvedu ili homeopatiju ili zapadnu medicinu, vi svakako dobijete na isti način titulu lekara, možete da specijalizirate bilo koju oblast, možete završiti Ayurvedu i specijalizirati ginekologiju u zapadnoj medicini. Dakle, to je ozbiljna medicina, to nije tamo neki alternativni pravac u koji ćemo da verujemo ili nećemo da verujemo, tako da je to pre svega nešto što nam je iz Indije došlo, ali što je, zahvaljujući upravo tim jednostavnim principima, primenjivo u svakom trenutku i na svakom prostoru. Dakle, mi na vrlo jednostavan način možemo prilagoditi naš dnevni ritam, naše ponašanje, sve ono što nas okružuje, čime se bavimo, prirodi i njenim ciklusima i na taj način zapravo izvući onako maksimum za sebe. I koja je možda najveća razlika između zapadne medicine i Ayurvede? Mislim da je najveća razlika individualni pristup. To, kažem, poštovanje biološke individualnosti svakog pojedinca, ono što mene fascinira. I vi, recimo, kada mi kažemo, ok, trebalo bi da poštujemo zdrave stilove života, pa da imamo adekvatnu fizičku aktivnost, pa da zdravo jedemo, pa da, ne znam, imamo dobru dnevnu rutinu, to je tako jedna uopštena, da kažem, izjava. Ali u Ayurvedi vi tačno znate šta ćete kome preporučiti. Dakle, vi kad uradite pulsnu dijagnostiku, kada vidite ko to sedi preko puta vas sa svim svojim kapacitetima, sa svim svojim slabim tačkama koje svi imamo ili tačkama razvoja, kako god definišemo, vi tačno znate koja je to hrana koja za njega nije dobra, koja je to hrana koja je za njega dobra. Kakvu fizičku aktivnost ćete preporučiti nekome ko je vata tip, nekome ko je pita tip, nekome ko je kafa tip. Kada ćete preporučiti tu fizičku aktivnost? Dakle, taj individualni pristup je zapravo ono što Ayurvedu čini vrlo moćnom i efikasnom. Kako samo puls može, i ne samo, verujem da tu ima i dosta drugih pregleda, ali na prvu loptu, kako puls može da nam pokaže koje smo doše? Kako je to moguće uopšte? Pa to deluje kao neka magija kad gledate sa strane. Sad vam neko 2-3 minuta palpira puls i onda vam kaže nešto pred čim vi ostanete onako gotovo zapanjeni. Ja sam kao pacijent imala takva iskustva nekada, tako da uživam u tom procesu, moram da kažem, i dok posmatram svoje pacijente i naravno dok se upoznajem sa svim aspektima njihove fiziologije, ali to je zapravo jedna vrlo precizna tehnika. Dakle, to nije da vi stavite 3 prsta i da vam se sad nešto javlja. Mi u Ayurvedi imamo, svi koji su čuli za Ayurvedu, čuli su za Vata, Pita i Kapha došu. One koordiniraju različitim aspektima naše fiziologije. U okviru njih takođe postoje neke subdoše, pa mi, na primer, znamo da je Udana Vata od nosa do pupka, da Prana Vata pokriva, da kažem, karlični segment, da sad ne detaljišem u vezi sa subdošama, ali mi ispod svakog prsta palpiramo sve te subdoše. Dakle, tačno se zna, ispod kaži prsta palpirate vata došu, ispod srednjeg prsta pita došu, ispod ovog četvrtog prsta kafa došu, onda ispod svake četvrtine vi dobijate informacije iz različitih aspekata fiziologije pacijenta. Također mi palpiramo duboki puls koji govori generalno šta se dešava u odnosu na našu konstituciju, našoj fiziologiji, sa površnog aspekta, dakle, to su potpuno različiti segmenti pulsa. Sa tog površnog nivoa mi zapravo dobijemo informaciju o tome šta se u ovom trenutku dešava u našoj fiziologiji i mi naravno sve to uzmemo u obzir pre nego što preporučimo terapiju. Takođe, taj odnos došak u trenutku našeg začeća, u trenutku našeg rođenja je nešto na osnovu čega su se razvile naše karakteristike. Tako da vi kad vidite čoveka, kad vidite dinamiku njegovog hoda, način na koji komunicira, uopšte kako reaguje, vi već vidite, da kažem, kvalitete određenih doša i već vam je takođe negde jasno osobu kakvih kapaciteta imate preko puta sebe, tako da je to sve zajedno vrlo lepo, zaista. I vrlo kompletno. A šta su doše? Pomenuli ste da postoje tri glavne. Da. Šta one znače i kako da znamo koja smo doša? Da, svi mi imamo sve tri doše. Vata doša, recimo, koordinira u našem organizmu pokretima, transportom, komunikacijom. Dakle, naš udah, izdah, razmjena genetskog materijala u trenutku oplodnje, cirkulacija krvi, recimo udari našeg srca, kretanje bebe kroz porođajni kanal, sve to što ima veze sa pokretom ili sa prenošenjem informacija, sa komunikacijom, svim tim, da kažem, funkcijama koordinira vata doša. I kad imate pacijenta koji ima neurološko oboljenje, koji ima neki tremor ili ako ne znam, beba u karlici nije dobro položena, recimo pred sam porođaj, to je neravnoteža vata doše. To je onako, da kažem, jednostavno. S druge strane, pita doša koordinira transformacijom i ona takođe rukovodi našim agnijem, to je vatra varenja u našem organizmu. Dakle, sve ono što mi moramo da stvarimo od hrane koju unesemo u organizam, do transformacije tkiva iz jednog u drugo. Takođe, pita doša koordinira transformacijom naših iskustava. Dakle, sve ono što mi svojim čulima primamo, ako je pita doša u balansu, mi to obradimo onako kako treba, dođemo do nekih ispravnih uvida. Ako ona nije u balansu, onda mislimo ceo svet je protiv nas ili tako, imamo razne druge neke, da kažem, neravnoteže. Znači, pita doša koordinira tom transformacijom, dominantno i varenjem i, recimo, hormonalnim statusom. Izuzetno je važna za ravnotežu hormona u našem organizmu. Dok kafa doša, dakle ta treća doša, ona nam daje telesnu strukturu, daje nam kapacitet da budemo stabilni, ona je odgovorna za kvalitet naših tkiva koje se razvijaju iz onoga što pojedemo zajedno sa ovim drugim došama, za stabilnost našeg imunog sistema, tako da svaka ima nekako svoje funkcije i svoje neke karakteristike. Tako da mi znamo, recimo, da je vata hladna, suva, krta, da je pita vrela i oštra, na primer, da je kafa stabilna, ali teška, nekada onako uljevita dosta. Oni imaju neke svoje kvalitete, tako da mi te njihove zapravo kvalitete prepoznajemo i u pulsu, i u izgledu našeg pacijenta, i u vremenskim uslovima, u svemu što se nalazi i u nama i oko nas. Da, znači ne možemo raditi samo test na internetu, pošto ima dosta testova da vidimo koje smo doše, već bi trebalo da posetimo lekara koji se razume u Ayurvedu kako bi mogao da nam ispipa puls i uradi sve druge nalaze. To bi bilo idealno, naravno. Ti testovi koji su dostupni, oni mogu da nam daju neku, da kažem, smernicu, ali moram da kažem da ljudi veoma često pogrešno zaključe. Ne samo na osnovu testa, nego nije stvar samo u tome da ćete vi da zbrojite nešto pa ćete imati jednu karakteristiku najizraženiju, jer vi imate testove koji govore o tome kakva vam je konstitucija, pa testove koji govore o tome, dakle, kakav je prakriti, pa kakav je vikriti, kakvi su ti različiti, da kažem, aspekti u našoj fiziologiji, kakav je odnos došao u njima. I ako sad tu stavite fokus na pogrešnu stvar, onda možete doneti pogrešan zaključak, tako da Eto. Bolje je uvek uraditi pregled. Pošto je ovaj kanal najviše posvećen kreativnosti i umetnosti, ali i uopšte razvoju i hobijima i radosti koju nam oni pružaju, mene zanima kako mi možemo da budemo protočniji za život, otvoreniji i samim tim da poboljšamo svoje stvaralaštvo upravo primenom Ayurvede. Upravo postizanjem ravnoteže doše. Dakle, vrlo je važno da naše aktivnosti i ono što unosimo u naš organizam i kroz hranu i kroz sva naša čula, jer mi se ne hranimo samo hranom koju jedemo na usta, već svim iskustvima koje primamo preko naših 5 čula, jako je važno da na taj način mi zapravo dovodimo sebe u balans. I kada smo mi u ravnoteži onda i kada su neka tužna i teška iskustva negde oko nas i kada su neka jako radosna, uzbuđujuća iskustva, mi umemo i da se radujemo i umemo da patimo, ali ne gubimo stabilnost. I to je ono što je zapravo svrha i suština Ayurvede, da budemo dobro povezani sa svojim sopstvom i da te doše budu u najboljoj mogućoj meri uravnotežene. Meni je zanimljivo jer se u mom ličnom životu desilo to da kada sam, do tada sam jela zdravo, po nekim pravilima ili obrascima zdravog života, ali kada sam počela i intuitivno da se hranim i kada sam povećala unos onoga što meni prija, a da pritom znam da jeste dobro, ja sam zapravo tada zaista počela da budem kreativna, u smislu nisam imala nekih blokada, zakrčenja, nisam imala pada energije u toku dana, nekako sam uvek bila na vrhuncu, što mi je bilo neobično jer do tada bih uvek imala rast energije, pad energije, rast energije, pad energije. Naravno, u skladu sa tim, kada popim kafu, porasti mi energija, pa kada pojedem nešto, padne mi energija. Ali onda kada sam počela tako da se hranim, da primenjam neku ishranu koja meni prija, shvatila sam da sam mnogo otvorenija za svet. Da li je Ayurveda saglasna sa tim, da kada u život unesemo zdrave namirnice, nutritivne namirnice, ne govorim sad o određenom tipu ishrane, da li je to veganstvo ili vegetarijanstvo ili keto ili paleo, nego kada zaista jedemo ono što nam je priroda dala i ono odakle znamo da potiče hrana, da li nam to poboljšava da kroz život idemo radosni ili to nema veze? Sigurno da je to značajno. Takođe je značajno kakva je ta naša vatra varenja, kakav nam je agni, jer ako je naša vatra varenja uravnotežena, onda hrana koju jedemo je nektar za nas. Dakle, ona nas ishranjuje. Ali ako naš agni, ako naša vatra varenja nije dobra, ako nismo u ravnoteži, ako istu tu hranu unesemo, ona za nas može biti otrov. Dakle, te namirnice su jako važne, ali vi ste verovatno, pored toga što ste dobro birali namirnice za sebe, sigurno i, da kažem, stabilizovali svoj digestivni trakt. Jer suština priče u Ayurvedi je u tome da naše varenje, naš digestivni trakt bude u ravnoteži. Danas zapadna medicina počinje mnogo ozbiljnije da se bavi našim crevima, našim digestivnim traktom, povezivanjem raznih autoimunih oboljenja zapravo sa kvalitetom i kapacitetom našeg digestivnog trakta. U Ayurvedi je to osnovna, da kažem, stvar. Tako da je pre svega to važno. Takođe je važno stanje svesti tokom uzimanja hrane. Dakle, nije isto da smo mi ljuti, besni, gledamo neku političku debatu, što je strašno da radimo tokom jela ili da bilo šta gledamo ili čitamo, ili jedemo u miru, sa zahvalnošću, na tenane, sa uživanjem, uz dovoljno dugo žvakanje hrane. To su sve, da kažem, jako važni aspekti. I onda tek mi dođemo do toga da je i kvalitet određenih namirnica jako važan. Međutim, u Ayurvedi vi možete da znate da je brokoli, recimo, izuzetno, ako imate organski brokoli, onda pomislite, pa ništa na svetu nije zdravije od toga. Međutim, ako vaše varenje je slabo, ako vi imate neki manda agni, onda to u tom trenutku nije zdrava namirnica za vas. Dakle, mi znamo koje su to neke karakteristike. Ako postoje zapaljenski procesi u organizmu ili sklonost ka njima ili gastritične neke tegobe, kiselina, onda ne smemo jesti, na primer, paradajz, papriku, cimet, razne neke druge namirnice, koliko god da su one zdrave, organske, ispravne, prema nekim, da kažem, univerzalnim merilima. Dakle, opet je ta individualnost jako važna i kada se mi hranimo u skladu sa potrebama svog organizma, dakle u skladu sa našom konstitucijom i trenutnim stanjem u fiziologiji, mi onda zaista postajemo protočni, naša tkiva se pravilno izgrađuju. tkiva se izgrađuju u Ayurvedi jedno iz drugog, 7 ih ima. Poslednji, da kažem, najvažniji produkt razvoja tih tkiva se u Ayurvedi zove ojas, ona esencija, najkvalitetnija materija koju može naš organizam da proizvede i koja opet kreće drugi krug i ishranjuje svaku našu ćeliju, naš duh, naš um. Šta biste preporučili nekome ko možda u tom periodu kada treba da jedemo, možete nam i o tome više ispričati, jeste u banci i ne može da uzme, na primjer, pauzu. Ili neka zaposlena mama koja dođe kući i nema vremena, ili se čini da nema vremena da postavi lepo sto i da u miru pojede, već jede s nogu. Ili neki muškarac koji žuri da ide na trening pa misli da će mu samo proteinska čokoladica pomoći ili kofein. Kako da se prilagodimo životu, ali i da polako uvodimo te navike koje nam na duže staze sigurno olakšavaju više nego što nam otežavaju život. Da, ja razumem da to ljudima nije lako, ali mislim da je prvi korak u tome da zapravo shvatimo i razumemo koliko je ta ishrana važna. Dakle, sve drugo neće biti dovoljno značajno u našem organizmu ako smo mi na uštrb pravilne ishrane ili tih nekih, da kažem, ili načina na koji jedemo uradili nešto drugo. Tako da je prvo, znači, što nam je glavna inspiracija da razumemo da je to prvi i najvažniji korak. Radimo najbolje što možemo. Ayurveda preporučuje da imamo 3 obroka dnevno. Ja kada bih mogla jednu preporuku iz ishrane da izdvojim kao najvažniju, to bi bilo da vam ručak bude između 12 i 1. Dakle, glavni obrok u toku dana je potrebno da bude onda kad je sunce u zenitu, kad je naš kapacitet za varanje hrane zapravo najveći. U tom trenutku naš organizam, naš digestivni trakt zapravo najbolje stvari hranu koju unesemo i najbolje se nahrani iz nje. Takođe, kod Vata i Pita tipova mi obavezno preporučujemo lagani doručak i laganu večeru. Dakle, doručak recimo oko 7-8 do 9 i večeru do 6, nikako posle 7. I to je onda neki, da kažem, uobičajeni ritam. Samo kod Kapha tipova možemo preporučiti recimo preskakanje doručka i oni često i sami imaju potrebu da to, oni su onako stamenije građe, tako da oni često imaju tu, da kažem, potrebu da preskoče doručak. Tako da, eto, za početak, ako možete da napravite neku pauzu, da vam ručak bude u to vreme, to bi već mnogo značilo. Druga stvar, potrebno je da se pripremite. Ako hoćete pravilno da se hranite, to vam pričam iz profesionalnog i ličnog iskustva, morate dobru strategiju da napravite. Ja sam sebi olakšala koliko god sam mogla i zaista se trudim da kada su ishrana i rutina u pitanju ne pravim kompromise ili mogu da kažem da ih jako, jako retko pravim, pa to onda i nema neki previše, da kažem, ne opterećuje moju fiziologiju previše. Ali imam soup maker koji spremi potaž od razlog voća za 23 minuta, pa ujutru kad ustanem, dok budim dete, dok perem zube, povrće ranije spremim, taj soup maker se skuva, stavite malo sočiva, malo pirinča, pa makar neku čorbicu sa mahunarkama i žitaricama možete spremiti, da kažem, za sebe. Takođe, postoje razni neki termosi koji su danas dostupni kod nas. Ja sam ih ranije uvek kad odem u inostranstvo, prvo tražim neku prodavnicu gde mogu da kupim dobar termos za hranu. Sada je to stvarno dostupno i ovde kod nas, vrlo praktično. Ja kad sebi ujutru spremim obrok, kad ga otvorim oko 12:30, moram da sačekam da se ohladi. Dakle, oni stvarno dobro nekako drže temperaturu, tako da je važno da ako zaista hoćete da napravite neku promenu, da prvo osmislite šta ćete da jedete, a onda da se lepo pripremite za to. I kad uđete u taj ritam, onda to stvarno nije teško. Mislim, zaista je moguće mnogo toga uraditi kako treba. Možda ne sve, ali vi radite najviše što možete. Tako da, ako možete jednu stvar za početak da uvedete, da to bude neki topao, fin obrok, to je već značajno. Ja moram da priznam da generalno ljudi nisu spremni da prave neke velike korekcije u ishrani. Često se iznenadim i na roditeljskim sastancima. Kad čujete komentare, recimo, nekih drugih roditelja ili kad čujete šta deca jedu u školi, pa su to neki čipsevi, smoki, nemam ništa ni protiv čega, ali ako mi decu učimo od malih nogu da im to bude užina u školi umesto neke voćke ili nečega što ste vi sami napravili, ja isto nisam, kako da kažem, nije mi glavno u životu da budem kuvarica pa ustajem u 5:15 pa pečem svoje ćerki projice neke ili neke zdrave palačinkice ili nešto slično, pa ako ne mogu ništa drugo da joj spakujem u tom trenutku. Tako da je važno da se potrudimo najviše što možemo i za sebe, ali i da svoju decu vaspitavamo od malih nogu, da znaju da cene tu kvalitetnu ishranu i da ne pribegavaju tome da jedu bilo šta. A to ih ne možemo naučiti ako mi jedemo sendvič dok vozimo, ako mi jedemo snovu. Dakle, ja sam moju ćerku zaista učila da kad sednemo ili ako ja sednem da jedem, a onda ona traži jednu, drugu, treću stvar, ja kažem, molim te, sačekaj samo da završi. Moja mama se u početku ljutila na meni i rekla kako možeš detetu odmah da ne daš, ali nije to stvar toga da li ste vi sad sebični pa mislite na sebe, nego mi svojim primerima moramo decu učiti kako da se ponašaju, pa ćemo onda kad oni budu veliki imati manje pacijenata i manje problema sa ishranom. Dakle, radimo najbolje što možemo u tom trenutku. Koliko je san povezan sa našom kreativnošću, ali ne samo kreativnošću, već sa ispunjenim i smislenim životom? Jako mnogo. Jako mnogo. Čak i zapadna medicina to priznala i dodelila Nobelovu nagradu 2017. godine za otkrivanje biocirkadijalnog ritma, ali mi u Ajurvedi tačno znamo šta se dešava u periodu od 10 do 12 sati. Pita doša čisti naš organizam od štetnih produkata metabolizma i omogućava toksinima da izađu iz našeg organizma tokom noći, tokom narednog dana, naravno. Tako da je izuzetno važno da mi u tom periodu budemo u krevetu i da spavamo. Dakle, idealno vreme za odlazak u krevet je 10, odnosno 22 časa, a nikako posle 11. Jedna indijska izreka čak kaže da do 11 idemo u krevet s anđelima, posle toga ko zna s kim. Tako da to meni tako uvek je interesantno kad se toga setim. Ali zaista je jako važno pre svega da mi na vreme spavamo. Dakle, u Ajurvedi je važno koliko spavamo, ali je mnogo važnije kada spavamo. Nikako ne možete brojem sati zameniti vreme kada ste otišli da spavate. Dakle, posle 11 zaista nikada, a idealno je, naročito za ljude koji imaju problem sa nesanicom, da u kafa periodu, dakle do 10 sati, pokušaju da legnu u krevet. To verovatno se sad svi baš, ili možda ne svi, ali većina ljudi smeje, jer ja to iskustvo imam sa svojim pacijentima, oni meni kažu pa ko spava u 10 sati, ali verujte kad se naviknete na to, onda to ne biste menjali ni za što na svetu. Da, ja sam jedna od tih, od uvek bila, to mi je nekako bilo prirodno i ja sam zaista jutarnji tip i mogu mnogo više da uradim ujutru nego uveče i sećam se čak i tokom školovanja, dok sam još bila i mlada, tipa 8. razred i prva srednje, lakše mi je bilo da ustanem u 4-5 i da učim nego da izdržim cijelu noć i da učim. I sada isto tako živim, tako da ja to razumem i meni je to nešto najlepše jer toliko se ta regeneracija desi na najbolji mogući način iz mog nekog ličnog iskustva kada na vreme odemo u krevet i kada se i probudimo na vreme i pogotovo možda čak i ako nismo svesni da to znači našem organizmu, meni taj moment da znam da sam ustala pre sveta i da imam vreme za sebe i da imam vreme da se bavim onim što volim, čak i ako možda idem na posao ili neki ljudi koji idu na posao, ipak sam ispunila neku svoju ličnu satisfakciju i onda dan tek kreće za većinu ljudi, a ja sam toliko toga završila zapravo do tada i čekam više sveta da se probudi nego što ulazim tako u svet. I dok sam i radila, imala fiksan posao, znam koliko mi je to buđenje ujutro oko 6 značilo i koliko sam bila i radosnija i bolja prema ljudima, ali tako se meni sad čini. Da, pa to je potpuno tačno zapravo, zato što mi znamo ko je došao aktivno u kom periodu. Kao što sam spomenula da od 10 uveče do 2 pita doša kao tušira naš organizam iznutra, ona ga počisti. To je dnevni detoks. Mi često pribegavamo nekim detoksima periodično, a zapravo ne dozvoljavamo svom organizmu da se očisti na dnevnom nivou. Ali pita doša recimo to radi uveče. Međutim, od 2 ujutru do 6 ujutru je vata doša aktivna i vata doša, rekla sam, je koordinira pokretom, komunikacijom, ona nam daje entuzijazam, daje nam to da budemo lepršavi, da budemo pokretni. I vi kad se probudite recimo do 6 ili oko 6, vi te kvalitete zapravo unesete u svaki svoj dan. Već posle 6 pa do 10 sati kafa doša je aktivna, ona je teška, troma, stabilna, ali znate verovatno iz svog iskustva da što se kasnije budite, vama je glava teža, pa ste mamurniji, pa nemate snage. To je zato što taj kvalitet kafa doše zapravo unesemo u početak našeg dana. I to je, moji studenti prvo to moraju da nauče. Dakle, i kada prve konsultacije imaju, prvo to prođemo, zašto je važno, kako da objasne pacijentu, zašto je važno da spava na vreme, da radi na vreme, kako je najidealnije neko vreme za neke intelektualne poslove, za to kad nam je um, da kažem, najbistriji, upravo od 10 do 14 časova preko dana. Dakle, tad se zakazuju sastanci, tad smo mi onako najefikasniji. Mi zaista možemo ogromnu podršku prirode dobiti ako samo malo modifikujemo, da kažem, svoje aktivnosti i uskladimo ih sa prirodom. Za Azijate kažu da su najneagresivniji ljudi na planeti. Za koga? Za Azijate. Za Azijate. Da, i ja sam provela 2 godine u Vijetnamu i ono što sam tamo primetila jeste baš to da oni prirodno, možda čak i nesvesno, jer gledaju jedni u druge, se bude sa izlaskom sunca, to je negde oko 5, pola 6, tada i doručkuju, ručaju oko 11-12-1 i već tamo i prirodno posle 5 popodne pada mrak, tako da nekako se sve smiruje do 9-10 i već nema mnogo ljudi na ulici, iako su to milionski gradovi. I zaista je divno sudelovati u svemu tome, zato što njihov saobraćaj je toliko, bili ste vi tamo, toliko haotičan, a niko nije agresivan i niko ne viče i niko ne trubi. I ja sam više tako je coktala, kao nešto izvodila dok sam se vozila, dok vozači tu kao ništa. Da, možda je i to sve povezano zapravo. Pa, verovatno, ja moj isto prvi utisak kad sam prvi put nogom kročila u Indiju i išla od Pune do Kolkapura, pitala sam se kako su oni uopšte živi, ali zaista njihov saobraćaj je zaista neverovatno, nepredvidiv. Ali sigurno da u nekim sredinama to jeste, kao što ste opisali. Međutim, ja sam se iskreno da budem i iznenadila kada sam u Indiju prvi put otišla, jer sam ja očekivala tamo svi pričaju o Ajurvedi, da svi žive ajurvedskim životom, da svi to poštuju. Međutim, moram priznati da to nije bilo tako. Tako da oni često večeraju tek posle puđe večernje, koja zna da bude i kasno, tako da sam ja u tim situacijama preskakala večeru, a takođe vrlo često grickaju nešto između obroka, što nije nešto što je preporuka Ajurvede. Ne svi, naravno, nego pričamo o tome da nisu oni baš toliko generalno mnogo disciplinovaniji od nas što se tih stvari i navika tiče, ali sigurno da postoje sredine u kojima se više pažnje pridaje tome. Tako da, divno je da ste vi imali takvo iskustvo, baš me stvarno raduje. Indići su onako malo ipak drugačiji. Da, moguće. Ili makar te sredine, ja sam isto uvek bila u velikim gradovima na klinikama koje su, da kažem, u urbanim sredinama, gde se, da kažem, stvarno kvalitetna Ajurveda praktikuje, tako da, eto, moje iskustvo sa okolinom nije baš bilo do kraja takvo, ali nije to ni važno. Važno je da mi vidimo šta mi možemo da promenimo i kako da mi svoje kapacitete i potencijale podignemo na viši nivo, tako što nećemo mučiti sebe. Znate, meni ljudi često kažu, kad im ja objasnim ovo sve, onda mi kažu, pa dobro, ali kao tek to neko vreme posle 10 uveče, kad sam decu smestila u krevet, pa kad, ne znam, sam oprala sudove, stavila sve u mašinu i ostalo, to mi je tek tad neko vreme koje imam za sebe i tad dobijem inspiraciju. Tačno je da se u tom trenutku od 10 sati probudi inspiracija, jer Pita je energija, Pita je transformacija. Tako da vi možete dobiti taj neki, naročito umetnici, neki kreativni naboj baš u tom periodu, ali je važno da budemo svesni toga da taj kreativni naboj mi tada imamo na uštrb našeg zdravlja. Zaista, kumulativni efekat nespavanja dođe kad tad na naplatu. Meni je žao što to moram da kažem, jer ja sam optimistična vrlo i uvek mislim pozitivno, ali ako ne brinemo o sebi unapred, ako ne damo svom organizmu dovoljno prilike da se odmori, onda, kako da kažem, ne može organizam večito zadržavati balans. Neki ljudi imaju snažniju konstituciju pa duže izdrže. Isto tako nije isto kad smo mladi i kad nas, da kažem, stignu neke ozbiljnije godine, ali je važno da brinemo o sebi u svakom trenutku i da to radimo preventivno, da to radimo pre nego što se neka neravnoteža razvije. Jer znate, u Ajurvedi mi tek kad imamo 6 nivoa razvoja bolesti, tako to Ajurveda, da kažem, razume. I tek 5. nivo razvoja bolesti je ono što u zapadnoj medicini zovemo akutna bolest. A 6. nivo, inače na sanskritu se kaže beda, to nam je hronična bolest, da kažem, nije lako za tretiranje. A ova 4 nivoa pre toga su neravnoteže. Dakle, to su neravnoteže doša. I to je prilika da pre nego što se bolest razvije, kada mi pulsnom dijagnostikom prepoznamo tu neravnotežu, primenimo mere koje će vratiti proces unazad, odnosno koje će regenerisati naš organizam i koje će sprečiti do toga da se taj 4. stadijum razvije u 5. ili u 6. i da onda moramo da se bavimo lečenjem. Dakle, mi možemo da preveniramo nastanak oboljenja time što neravnoteže vraćamo u balans, a to je između ostalog kroz pravilnu rutinu, kroz prevenciju. I pomenuli ste da Ayurveda nije samo hrana koju jedemo, već i način na koji jedemo i čime smo okruženi. Kako i ono što radimo i živimo i pričamo i doživljavamo može da utiče na naš imunni sistem? Kako to može da ga podigne, a kako možda može da ga oslabi? Da. Ako vi izlažete vaša čula nekim horor filmovima, nekim političkim debatama, nekoj crnoj hronici konstantno, vi ćete naravno osjećati, imati neprijatan osjećaj u čitavoj svojoj fiziologiji. To će sigurno negativno uticati na naš organizam. Isto tako kada se igrate sa decom, kada ste u parkiću, kada vam vaša životinja ili neka druga životinja pritrči u, da kažem, u zagrljaj ili krene ka vama, vi osetite tu neku radost. To su one stvari koje stimulišu stvaranje tog ođasa o kome sam pričala. Tako da je jako važno, kao što sam rekla, čime svoja čula izlažemo. Dakle, naš imunitet će sigurno biti bolji i snažniji i stabilniji ako mi svoja čula izlažemo nekim lepim stvarima. Mi ne možemo izbeći sve, ali ipak mnogo toga možemo. TV ne mora da se gleda. Meni ništa ne fali. Ja sam danas čula, posle nekoliko dana, za neku nesreću koja se desila u nekoj perionici, stvarno, gde ja inače perem auto, nisam ni znala. Moje kolege na poslu mi često ni ne pričaju, onda kažu, ba to nije za tebe, nemoj to da čitaš i nemoj to da gledaš. Jer ja svesno biram da sa nekim neprijatnim situacijama, ako ne moram, ne dolazim u kontakt, jer me naravno, da kažem, pogode ili potresu. Ali ne možemo mi to naravno uvek izbeći, niti treba da živimo, da kažem, potpuno zatvoreni, ali ipak neke stvari možemo izbeći. Ja apsolutno ne gledam vesti, dakle, tako neke te političke debate, neke, ne čitam tešku literaturu, to sam prestala zaista da radim kad sam počela da radim kao lekar, jer je toliko bilo nekih teških priča i vi se onda posvetite tim pacijentima i razumete ih i nekako se srodite sa tom nekom njihovom patnjom i stvarno sam vrlo empatična bila, onda sam sebi rekla, ok, izvan ordinacije nema crnih tema, niti ljudi koji me opterećuju, niti nekih, da kažem, strašnih priča kad ne mora, kad to život donese kao iskustvo, onda gledamo kako to da transformišemo, da varimo, naravno, ali u principu se ipak trudite koliko god možete da svoja čula poštedite nekih, da kažem, neprijatnih iskustava i da birate i u šta ćete da gledate i šta ćete da slušate i koga ćete da dodirujete i sve ostalo. Mnogo mi je slatko što ste pomenuli političke debate i vidi se da dugo niste... Na to sam specijalno alergična, skoro pa kao na cigarete. Vidi se da dugo i ne pratite političku scenu zato što se debate sada skoro i ne dešavaju. To je jednoumlje i samo iznošenje mišljenja bilo koje strane. Tako da debate su zapravo ostale u onom vašem pre-ajurvedskom životu. Zanima me kako vi, upravo ste rekli da se trudite da svesno birate ono što želite da konzumirate. Kako vi zapravo u svom životu unosite dodatno radost i ako se svesno okrenete ka određenim stvarima koje vas čine srećnim, koje su to stvari? Da li biste podelili sa nama, da naravno to nije samo vaš posao ili porodica? Da li vi imate neke stvari koje praktikujete? Pa, mislim, ja praktikujem razne neke stvari, ali ja pre svega stvarno ne mogu da zaobiđem posao i porodicu. Koliko god, mislim, prvo meni, ja imam posao koji je u državnoj ustanovi u zapadnoj medicini i to neću sad računati i komentarisati, ali ako pričamo o Ayurvedi, ja o tome zaista ne mogu da pričam kao o poslu. Ja, da kažem, docent u Sloveniji na fakultetu i tamo vodim prvi postdiplomski program za zdravstvene radnike u Evropi i tu stvarno mnogo obaveza imam. Imam fantastične studente iz cijelog sveta, iz Malezije, iz Libana, iz cijelog sveta zaista. To su fantastične grupe i prošle godine i ove godine fantastična grupa. Verujte mi, ja kad znam da će webinar biti sutra ili preko sutra, ja se osjećam kod idem na žurku. I isto u blokovima im to držim u Mariboru, tako da smo po 10 dana zajedno od jutra do mraka. Za mene je to čista radost, zaista. I ne mogu da kažem, ne mogu to da stavim sa strane i da kažem da to nije nešto što ishranjuje moju fiziologiju, jer je jako ishranjuje. Naravno, vreme koje provedem sa svojim detetom, sa svojim sestrićem, kog takođe obožavam, sa svojom sestrom koja mi je najbolji, najveći prijatelj, mislim, kog sam ikad imala, mamom, zetom, znači svi ti ljudi koji su vama, da kažem, bliski, ako negujete te odnose sa njima i ako su ti odnosi ishranjujući, onda je to nešto što ne možemo staviti sa strane i reći ok, sve osim toga, to je važan i značajan segment mog života i ta podrška i ta energija koju crpite i ja konkretno iz ove priče o bavljenjem time što se bavim Ayurvedom i iz tih porodičnih odnosa, za mene je to jako, jako značajno. Naravno, sticanje novih znanja, proširivanje vidika, nove neke tehnike, nove neke informacije, divne neke rečenice, pa nekad pročitate, znate i sami, celu knjigu, pa jedna rečenica vas onako ozari i nosite je narednih godina, tako da razne su to neke, da kažem, stvari, ali sve se nekako zapravo vrti oko toga da mi zapravo samo potvrđuje koliko je to ajurvedsko znanje lepo i moćno. Naravno, vera u Boga, taj segment takođe je jako važan. Rekla bih da je vaš stvaralački opus Ayurveda zapravo i ja verujem da kreativnost nije nužno samo umetnost u onom nekom klasičnom smislu na koji smo navikli. Verujem da je kreativnost naš život koji živimo i koji produciramo kada ga svesno biramo i kada pravimo svesne izbore u životu, tako da se meni čini da ste vi kreativni na taj neki način. I divno je zapravo videti uvek ljude koji su zaljubljeni u ono što istražuju i što čini da drugim ljudima pomaže i da im koristi. Da, ali Ayurveda, kao što sam rekla na početku, sama Ayurveda znači nauka o životu. Dakle, to nije samo medicina. Dakle, ja kada pričam o Ayurvedi, ne pričam samo o tome kako se Ayurvedom leči ulcerozni kolitis. Inače, usput da kažemo, tretman je super, kao i za mnoge neke druge stvari, ali nije poenta u tome. Poenta je u tome da mi učimo kako da se povezujemo sa sobom, kako da ishranjujemo svoju fiziologiju sa svim tim nekim pozitivnim stvarima, kako da menjamo prosto način na koji razmišljamo, način na koji razumemo. Verujte mi, zahvaljujući Ayurvedi, ja sam zaista ljude počela da razumem i doživljavam na jedan drugačiji način. Moram priznati da je takođe moje razumevanje sveta oko mene pre ovakvog bavljenja Ayurvedom bilo drugačije, jer imam snažnu pitu u svojoj konstituciji, vrlo sam oštra, vrlo sam precizna po prirodi, konstitucionalno, tako vrlo precizno sečem, umela sam da budem jako kritična. Zahvaljujući Ayurvedi sam prosto shvatila da nešto što neko možda ne uradi korektno ili ne uradi onako kako ja mislim da je najbolje, da je to često odraz neravnoteže koju ta osoba ima u svojoj fiziologiji. Isto tako sam prihvatila svoje nesavršenosti, jer kad imate jaku pitu u konstituciji, onda ste vi najgori inspektor sami sebi, non stop nešto proveravate, da li sam mogo bolje, pa da li sam ovo baš stavio na pravo mesto, pa da li sam uradio na adekvatan način, tako da sam stvarno nekako smekšala, ako mogu tako da kažem, upravo zahvaljujući tome što sada razumem da kada Pita uđe u kafu, kada dođe na mesto kafe, onda mi možemo da budemo čak i gramzivi, a da to nije naša priroda, da ako jedemo više soli, da možemo budemo pohlepni, da ako jedemo mnogo ljute hrane, da možemo mrzimo ljude, dakle, što nije okej. Znači, nije to stvarno samo reći kao, sad nemoj da mrziš nekoga, nisi loš čovek, ali mi tačno sada, mislim, odnosno ja sam razumela kako mi potenciranjem nekih stvari u našem životu zapravo potenciramo te kvalitete u našem organizmu, u našoj svesti, u našim reakcijama. Tako da je za mene to jedno fantastično onako iskustvo i neprekidno istraživanje koje me uvek iznova inspiriše. Uskoro nam dolazi zima, trenutno i jesen, tako da svi osjećamo promenu godišnjih doba. Šta bi trebalo svi da praktikujemo u narednom periodu, bez obzira na našu, ako je moguće tako generalno reći, došu, koje namirnice više da koristimo, koje manje, u kojim momentima, Jako je važno, osim ako nemamo sad neke ekstremne, da kažem, isključit ćemo te neke ekstremne situacije, jako je važno da sada kada, razumemo da kada je ovaj period između leta i zime, sad je nekako suvo i hladno vreme i onda je važno da se zagrejemo, dakle vata doša dominira, pa će posle toga kafa doša da dominira. I jako je važno da se ugrejemo, da se nauljimo dobro, dakle da naša ishrana bude topla kuvana hrana, da koristimo ghee u ishrani, da koristimo maslinovo ulje u ishrani. Kokosovo ulje recimo sad nije, da kažem, toliko preporučljivo zato što ono ima rashlađujući efekt, pa nećemo da raspladimo dodatno naš organizam, nego možemo eto maslinovo ulje ili ghee. Ghee, onaj prečišćeni maslac, izuzetno koristan i zdrav za one koji nisu vegani, kojima je okej da to, da kažem, konzumiraju. Inače, on se ne može svrstati u mlečne proizvode na način na koji druge mlečne proizvode svrstavamo u ono što možda nije uvek korisno. Tako da je eto ta neka topla uljevita hrana zaista preporučljiva, izbegavanje svih nekih ledenih napitaka, izbegavanje velike količine sirove hrane, mnogo je zabluda vezanih za sirovu hranu, ako gledamo očima Ayurvede. Ja poštujem druge stavove jako, ali hoću da samo napomenem da prema Ayurvedi sirova hrana ima rashlađujući efekt na našu fiziologiju, na naš digestivni trakt. I ako vi imate neku pita konstituciju, vi ćete to da svarite, ali ako imate recimo vata neku neravnotežu ili neku ozbiljniju kafa neravnotežu, onda to baš nije nešto što se preporučuje. Ta topla kuvana hrana je ono čemu primarno bi trebalo da damo prednost. Takođe da se utopljavamo, da nosimo kapu. Imala sam jednog profesora akupunkture, fantastično, pre 15 i više godina, koji kad nas je video, svaki put kad nas je video bez kape, on je rekao, aha, greješ atmosferu. I svaki put se njega seti tako ja moje ćerke kažem, aha, znači rešila si da greješ atmosferu. Tako da je jako važno da se utopljavamo, da ne izlazimo napolje nakon što smo se kupali, nakon što smo prali kosu, da ako idemo kod frizera, da se dobro ušuškamo posle toga. To su sve neke, kao što vidite, potpuno na izgled banalne i jednostavne preporuke, ali kad se pitate koliko to stvarno poštujete, verovatno ćete shvatiti da, ili barem neki deo auditorijuma, da ne poštuju to baš, da kažem, do kraja redovno. Tako da su, eto, to neke osnovne, da kažem, stvari, naravno to spavanje na vreme. Pomenuli ste šta vama čini ispunjen život i dotakli ste se vere. Zanima me kako ta neka duhovna nota u našem životu može da nam pomogne kada je intuicija u pitanju, kada je vera u pitanju, kada je poverenje u proces. Ili imate tu sa aspekta Ayurvede neke preporuke? Da vam kažem, ja tu mogu da vam kažem svoj lični stav. Znači, ja zaista duboko verujem u to da su iskušenja koje život pred mene stavlja, odnosno koje Bog pred mene stavlja, ono što je za mene dobro. Dakle, ja duboko verujem u to i zaista se trudim i trudila sam se i negde sam bila ponosna na sebe koliko sam u tim nekim teškim trenucima, zaista teškim životnim trenucima, kao se vraćala na to da zahvaljujem Bogu na tom iskustvu jer znam zašto je, na primjer, to dobro za mene i za moje dete. Tako da, to je stvar ličnog odnosa prema veri, prema Bogu, prema religiji, kako hoćete. Ja nisam, da kažem, nikakav ekspert za to, mogu samo da delim svoje stavove i nekako ne volim Ayurvedu da povezujem sa bilo kojom religijom. Dakle, to je način života koji nema veze sa budizmom ili sa hinduizmom ili sa islamom ili sa pravoslavljem specifično, nego ima veze sa tim da mi, koje god da smo vere i religije, u što god da verujemo, možemo, ako želimo, da poštujući te neke jednostavne principe, unapredimo sve aspekte, da kažem, svog života. Ali kada vi date svom organizmu priliku da se odmori, kada jedete ono što je za vas dobro, onda je zapravo sve, onda je lakše i da verujete i da nekako sve to dođe na svoje mesto, sve se to spoji i sklopi u nama na najbolji mogući način i onda imamo neki svoj autentični stav i stil i pravac i izbor, kako god hoćete. Pre COVID-a se dogodio moment gde su ljudi sa zapada pomislili da se jedino, ne bih rekla jedino, ali da se velika učenja nalaze samo na istoku i dosta ljudi je sa zapada otišlo na istok. Zanima me da li je neophodno otići na takva sveta mesta, naravno to je predivna prilika i bilo bi lepo da je svi iskusimo, ja sam uvek za to, ali voljela bih da pričam o tome da se zapravo naša svrha i život koji živimo krije gde god da jesmo, pa makar i u tom nekom selu u Srbiji ili, ne znam, na planini u Švajcarskoj, da nije važno toliko mesto koliko je važno, koliko smo mi možda u balansu. Da li biste se vi sa time saglasili? Da, ja bih se zaglasila pre svega sa tim da je zapravo to mesto u nama, u našoj duši, u našem srcu, u našoj fiziologiji, da mi gde god da idemo to mesto nosimo. I nije potrebno da odemo u neki drugi, da kažem, deo sveta da bi spoznali Boga ili veru ili sebe. Dakle, to je nešto što mi nosimo u nama i što možemo otkriti na kom god mestu da se nalazimo. Ja jako volim da putujem i moj prvi odlazak u Indiju je bio fascinantno iskustvo za mene, zaista. Mi uvek kada se sretnemo sa nekom drugačijom kulturom, nekako oplemenjeni, se vratimo kući sa nekim mnogo širim vidicima, nekako kao bolje i lepše razumemo sve što se oko nas dešava. Ja sam svoju zemlju počela mnogo više da volim, cenim i hvalim nakon što sam došla iz Indije. Indija je predivna, zaista predivna, ali s druge strane neke stvari su me iznenadile. Shvatila sam da koliko god da je Indija moćna i fantastična i nije slučajno upravo ona, da kažem, država ili podneblje s koje Ayurveda došla, ipak sam prepoznala šta to moja zemlja ima, koje su to neke divne karakteristike i kapaciteti koje moja zemlja ima, i kao da sam to nekako osvestila tokom jednog intervjua u Indiji, zapravo kada sam shvatila koliko hvalim, kao pa znate, pa kod nas je to u Srbiji tako. I onda se posle iznenadite kako sve to vidite nekim drugim očima. Tako da jako volim susretanje sa drugim kulturama, naravno uvek sa poštovanjem ulazim u hramove drugih religija, ali ja nekako, ja sam pravoslavno, da kažem, i vaspitana i orijentisana i na taj način mogu da definišem svoju, da kažem, religioznost, ali beskrajno poštujem zaista sve druge religije i vrlo rado komuniciram na tu temu sa onima koji pripadaju nekoj drugoj. Baš je uživanje ta razmena zapravo. I poslednje pitanje za kraj koje volim da postavljam svim gostima jeste da imate jedan dar koji možete da poklonite čitavom svetu. Koji bi to dar bio? To može biti dar koji vi imate i želite da poklonite, može biti dar koji nam svima treba ili koji vi trenutno praktikujete. Da, pa kada bih mogla, ako sam dobro razumela pitanje, da poželim nešto da svaki čovek možda ima, to je kapacitet da oprosti, zaista. I da oprosti ne zbog drugog, nego zbog sebe. Ja svoje dete to takođe učim, ja njoj uvek kažem kad se naljuti zato što neko nije bio korektan, ja joj kažem, ali ti njega pustiš, on radi šta on hoće, a ti se trudiš da trunje tih nekih negativnih emocija koje tebe izjedaju iznutra i koje se tako talože, da ih ne zadržavaš, nego da ih nekako otpustiš od sebe. Eto, to zaista želim, ja sam to sad banalno objasnila kako objašnjavam svoje ćerki, ali u principu kada bi umeli i mogli više da podržavamo sebe u tom opraštanju, nezameranju, u prihvatanju činjenice da ti neki ljudi možda koji nam nanesu neko zlo nose u sebi neku svoju neravnotežu. Onda bi nam svima bilo mnogo lakše. Ja kažem često kada vidite da neko ne može da hoda, vi se nećete ljutiti na njega što ne može da potrči. Jer vam je jasno da taj čovjek u tom trenutku ne može, da nema kapacitet da ustane i da potrči. Mnogi druge neravnoteže svi mi imamo u našim fiziologijama i nikada ne znamo koja je u kome, i kada bi samo malo se zaustavili i pomislili da ko zna šta stoji iza neke reakcije nekog drugog čoveka i pokušali da mu oprostimo, em bi nama bilo lepše i lakše, em bi čitav ovaj svijet bio mnogo više ispunjen i ljubavlju i radošću i prilikama. Zapravo, oslobodili bi naš um i naš duh za neke lepe i pozitivne stvari. Mislim da je to divan dar i da posebno u ovim nekim vremenima koja su drugačija možda od prethodnih ili par ih mi nismo još doživeli, taj dar je zaista divan zato što verujem da se svaka osoba nosi sa nečim i radosna je zbog nečega i mi to najčešće i ne vidimo, sem ako ih ne znamo i ako nam nisu bliski, tako da imanje razumevanja i oproštaj samim tim ako je neko možda van balansa ili nije uravnotežen, da se toga setimo u tom trenutku. Jeste, jer svi smo mi Bogu isto dragi i svi mi nosimo to zrno božanskog u sebi i da se uvek trudimo nekako da gledamo u to onda kad možda vidimo pre svega neke druge stvari, eto, da podsjećamo možda sebe, pa opet uradimo najbolje što možemo, možda nećemo uspjeti u svakom trenutku, ali makar malo češće da svi to imamo u svom iskustvu, mislim da bi nam svima bilo bolje i lepše. Hvala vam mnogo. I vama, Sofija. Hvala što ste poslušali ovu epizodu podcasta Živeti glasno. Nadamo se da ste za nijansu više ohrabreni, ispunjeni ili inspirisani. Do naredne epizode želim vam mnoga lepa i kreativna ostvarenja. Pozdrav! Produkcija Fabrika kreativnosti.